Zadnjih nekoliko dana čitava hrvatska javnost svjedoči priči oko Fortenove i prodaje udjela u njoj. Ono što mogu reći je sljedeće. Lex Agrokor je došao na naplatu. Zakon koji je donesen ad hoc, koji je imao brojne probleme na koje smo ukazivali, cijela priča oko Borg grupe, raznih utjecaja koji su se unutra vrtili i pleli, a kojima je očito bio cilj da se samo obogate pojedinci, danas su došli na naplatu. Mi u stvari ne znamo što se događa. Ne znamo tko kupuje, tko stoji, čiji je kapital ovdje. Jedino što znamo je da je čitava priča čudna i znamo da bez ikakvog utjecaja vlasti, vlade, države, mijenja se vlasništvo nad najvećim proizvođačem hrane na području Republike Hrvatske. I naprosto ovdje vidimo jednu sustavnu politiku nesposobnosti. Kao što nam se usred energetske krize zatvara rafinerija, tako nam se usred inflacijske krize, koja bi mogla imati utjecaj i na dostupnost hrane, na nestašicu, mijenja vlasništvo nad najvećim proizvođačem Republike Hrvatske, a da vlada o tome ne zna ništa. I onda vrhunac svega. Andrej Plenković, mrtav hladan, na presici novinarima kaže: pitajte SOE. Pitajte obavještajnu agenciju što se događa. Ja ne znam da li on nekoga zeza, provocira ili se pravi naprosto glup. Kada upućuje novinare da postavljaju pitanja onoj agenciji, onom tijelu koje na njih naprosto ne smije davati odgovore. Činjenice nam nisu poznate, brojni su komentari ovdje, međutim jedna stvar mi je ovih dana zapela za oko, a to je komentar jednog stručnjaka za trgovačko pravo koji je rekao da mu je nezamislivo da bi se ovako velika transakcija, koja se broji u stotinama milijuna, mogla provesti, a da netko prethodno nije dubinski ispitao poslovanje Fortenova grupe i znao u što se upušta. I to onda dovodi u pitanje kako je moguće da smo se doveli u situaciju da država ne samo da nema utjecaja na prodaju najvećeg proizvođača hrane na području Republike Hrvatske, nego niti ne zna što se događa. Što da mislite da neko drugi stoji iza te kupnje? To je pitanje na koje vam ne mogu dati odgovor jer te informacije nemam. Kao što znate, kolega Hajdaš Dončić je zatražio informacije od SOE. Kada ih dobije, naravno ovisno o tome što smije i što ne smije reći, ovisno o stupnju tajnosti, sigurno će javnost biti obaviještena. Međutim, ponovit ću. To je prevelika transakcija da bi se ona napravila, a da netko prethodno nije provjerio u što će uložiti svoj novac. Svi mi kada ulažemo i daleko manje iznose, jako dobro razmislimo o tome hoćemo li, primjerice kad kupujemo stan, kupiti ovaj ili onaj, kad kupujemo automobil, kupiti ovaj ili onaj. Ovdje se radi o prodaji ogromnog trgovačkog društva. Ovdje se radi o transakciji teškoj stotine milijuna. Da je to netko napravio bez due diligence i svih ostalih aktivnosti koje je potrebno prethodno izvršiti kad se u ovakvu priču ulazi, to mi je naprosto teško zamislilo. Ili vam teško zamislilo da SOA nije znala, da nije obavijestila? Ne želim spekulirati. To je izvješće koje je zatraženo. Kada ono dođe, ovisno o tome što se smije iz njega iznijeti javno, to će biti rečeno. Uopće nemam namjeru po tom pitanju spekulirati.